Lijepo vas pozdravljamo na početku naše Božićne online priredbe. Božica Jelušić, dobrodošlica Božiću. Upali sjajni žižak, stavi u prozor lumin. Jabuka spava u žitu, grožđice u kolaču. Iz kuhinje mirišu cimet, klinčić i kumin. Voze se s nama snovi na zlatnom kotaču. Čista je naša kuća, obraz nam se žare. Odmaraju se ruke, tijelo trudno od posla. Vjetar prstima češlja šiljate četinjare. Mraz na oknima riše putnike, stabla i osla. U pomirenom srcu noćas ćemo se sresti. Blagovat ćemo skupa poslije dana posta. Na prah će netko krošnju nebeskog oraha stesti, otvorit će se vrata i propustiti gosta. Dolaze s njim svi naši dragi, sjena za sjenom. Već vratnice škripuću, pjevucka daštica trijema. Daleka šuma maše radosnim zimzelenom. Dočekat ćemo skupa dijete iz Betlehema. Ništa, zaboravio si šta je najvažnije u životu.
Džiha, džiha, konjiću, idi na put, pomozi malom princu, tata mu je ljut. Dobar dan, tko ste vi? Ja sam Pepeljuga, a tko ste vi? Ja sam princ, što je najvažnije u životu. Nema vremena za razgovor, na ples moram poći. Ples je važan, plesala bi svijetu noć. Džiha, džiha, koniću, idi na put, pomozi malom princu, tata mu je ljut. Dobar dan, ko ste vi? Prinče, mene ništa ne pite, moram hitno do bakine kuće, nekako mi čudno srce tuče. Džiha, džiha, koniću, idi na put, pomozi malom princu, tata mu je ljut. Dobar dan, ko ste vi? Ja sam Sniguljica. Sniguljice, što je najvažnije u životu? U životu je važno puno prijatelja imati, jer nepoznatih ljudi ništa ne prijati. Džiha, džiha, koniću, idi na put, pomozi malom princu, tata mu je ljut. Što je u životu važno? Čemu se tajna krije? Ništa mi tu jasno nije. Dobar dan, ko ste vi, što je najvažnije u životu? Važno je da budeš dobar, da govoriš carne riječi. Prince, tata tvoje ljudje su mu hvala za bojavne reči. Hvala ti, Ivo, tata kraju, sjetio sam se. Hvala ti za konjića. Dođi, prince, sada ćemo zajedno napisati pismo djedu Božiću. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
kratki Božić. Naš je Božić izvono i pjesma, našo Božić seoske mu žari. Našo Božić staze prema crkvi, stol obitelj, najsvetije stvari. Nama Božić i mladost i radost, nama Božić jasle smokve slama. Nama Božić Betlehem obitelj i mi uz Krista, Bogo čovjek s nama. To su dani kad se okupimo, prekrižimo uz blagdanski stol, to su dani kad okitimo srcima obiteljski bor. To su dani kad se izmirimo, oprostimo uz poljubac drag, to su dani kad nas obraduje tko zakuca prekorači prag. Ozarila dječja lica, mala bijela papuljica, iako je sasvim mala, cijelu noć je putovala. Papuljica mala bijela, jesi li putem nekog srela? Noć je bila bez oblaka, pa sam srela Božićnjaka. Božićnjaka, sigurna si, jel ima bijele glasi? Bijele, bijele, kasni. Prešao je cijeli grijed, u crvenom je odijelu hodao, gradom i po selu. A kuda je išao? Je li nekom prišao? Je li uopće sa saonica sišao? Sišao je sišao, svako je kući stan prišao, a na dječju sreću nosio je na ranu punu vreću. Toliko je nosio, nam se sam nos orosio. Sreća je veća kada se dijeli. Zato svoju sreću dijelimo s vama. Zato vam želimo sretan i blagoslovljen Božić! Spas, sveta noć.
onih sunčanih stran, tri dara nošaku, mir, zlato i tamor. Tri kralja dođoše, pred grad Jeruzalem, pitajuć za mjesto gdje se rodi Isus. Mariji rekoše, zdravo oj djevice, zdravo oj majčice, nebeska kraljice. Isus digne ruke, drago im hvaljaše i nebeske dvore njima obećaše. Božićna noć. Mjesec zagrlio zvijezde i tiho diše, u naručju neba zemlja se niše. U Betlehemu u štalici Josip zanesen čuti, svaki Božji stvor čudo veliko sluti. Uz jasle Marija pjeva i Nina, svoga i Božjeg sina. Kravica i volić k jaslicama su prišli, a anđeli s neba na štalicu su sišli. I kralj i pastir Bogu darove nosi, na zemlju ljubav i mir Božji rosi. My sister had skate, and she can run. She can swim and dive, and that's not all. She can ride a horse and skateboard too. She's very sporty, how about you? She's my super, super sister, whoa! My sister can paint, and she can draw, and read and write, and that's not all. She can play the drums and violin too. She's very clever, how about you? She's my super, super sister, wow! Sve mi duše noći i dan sve kraći, stigla je zima, to prosinac znači. Prosinac je i mraz i vjetrovi hladni, prvi snijeg i vrapčići gladni. Prosinac još se u prozoru, čizmice, pšenice, borovi, kubice, lampice. Ali najljepše je u prosincu što obiluje čudima, a najbolja su ona koja kriju se u ljudima. Krasna svirka ranile, idem doma dalje sve. Pare dobro krajiši, čim to daši ukraši. Divašan, divašan, daj nam bude tu moj. Sanjam daj, boj.
Božićna čestitka. Ništa lakše nego zaželjeti sretan Božić mami i tati. Ništa lakše nego poljubac najdražem biću na svijetu dati. Draga mama i tata dragi, sretan vam ovaj prelijepi dan. Sretan vam Božić, o Bože blagi. Sretan vam sretan ko slatki san. Anđeo s neba, neka vam spusti košaru punu zlatnih zvijezda. U našem domu neka uvijek vlada toplina i nježnost lastina gnjezda. A sada poslušajmo riječi našeg ravnatelja. Dragi učenici, učitelji, roditelji, iza nas je jedna izuzetna godina, prepuna kušnji iznenađenja. To je bio izvrstan put da bolje spoznamo sebe, vrijeme zdravlja i podrške. Značaj mira u srcu, ljubavi prema ljudima koji nas okružuju. Poučeni lekcijom koju nam je priuštila 2020. Zaronimo stoga u novu 2021. vjerujući da će sve što nije bilo dobro ostati za nas. A sve ono što volimo da ćemo čuvati još dragocijenije kao blago na dlanu. Vama i vašim obiteljima želim blagoslovljeno sve božićno vrijeme te obilje mira, zdravlja i ljubavi u novoj 2021. godini. I za kraj poslušamo što nam imaju za reći naši osmaši. Imate pravo, i ovo će proći. Onda se vidimo idući puta u holu naše škole na pravoj prilogi. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. I hate that I remember, I wish I could forget what you did last December. You left my heart a mess, but you blew it. How could you do it? Gave it away. This day
don't